Hvala Isus i Marija za one koji su vjernici među vama. Dobra večer za one koji su dobri ateisti među vama. Toplo vas pozdravljam, poštovani branitelji, roditelji i svi prisutni ovdje u dvorani. Počašen sam da sam smio biti pozvan među vas, jer ljudska patnja je uvijek najdublja čast koju čovjek može doživjeti, jer se tad sjedinjuje zapravo sa božanskom patnjom u svijetu i tad ju pobjeđuje. Prije možda neko započnem predavanje, volio bi da nešto malo praktično napravimo i da najprije možda ustanemo i vidimo da li nam noge čvrsto stoje i da li možemo održati i glavu i sve što smo doživljavali sasvim dobro. Pokušajmo se odmah u prvom trenutku možda samo sjetiti, a zašto sam ja večeras tu? Zašto si ti večeras došao ovamo? Kako to da si se odazvao? Što te je ponukalo? Što očekuješ? Pokušaj se samo sjetiti toga. Što hoćeš da ti se učini? Drugo, podsjeti se kako se ti zoveš. Koliko imaš godina? Kažu da čovjek uopće nema godina, jer one koje je prošao iza njega su, one koje su ispred njima ne raspolaže. Ali ipak sjeti se koliko već godina hodaš ovom hercegovačkom zemljom, A onda se sjeti, a tko te poslao na ovu zemlju? Čijeg si dlana izišao? I danas tog travnja mi je umrla majka sa 98 godina. Ja sam vela sto puta pitao, majko, jesi ti mene načinila i poslala u svijet? Uvijek mi je rekla, Tomislav, jesi normalan? Majko, jesi li ti mene željela, tražila? Kaže, nikada. I si došao meni. Bog te postavio moju utrbu. Ja nisam znao da si to ti, nisam znala da si to ti. Majko, pa si ti mene uopće onda ljubila i voljela da se ja rodim? A kako ću te voljeti kad te nisam znala da se ti radiš? Nekad se rodio, znala sam, a onda sam te prihvatila i zavoljela. I sam tko je to mene poslao tebi? Ko to šalje ljude na zemlju? I tko je to načinio ovaj hercegovački kraj? Mislim da se malo pokvarili, sa svojim kućama i sa koje čini. Ali tko je da činio taj lijepi krajolik? Tu prekrasnu rijeku koju imate, ta stabla, trave, tko? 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 stati u onoga koji nam zapravo kaže jasno, ja sam te želio. I ja sam te izništavila. Prije sto godina te nije bilo ja sam te sada stvorio. I posle sto godina te neće biti. Ne boj, ne boj se, bit ćeš kod mene. Ima netko tko uvijek na tebe čeka. Jesi li se ikad susreo sa stvoriteljem svijeta? Jesi li pitao koji cvijet? koji je tebe donio na svijet? Jesi pitao stablo, možda smokve? Tko to pravi te plodove na vama tako slatke? Ja ih sam uzimam jedem, a ne vidim da ima i jedan znanstvenik, i jedan laboratorij u tom stablu koji to stvara. Htio bih reći samo ovo, pokušajmo doživjeti da je svaki od nas original, niko nikada nije bio kao ti, da je svaki od nas, svaki pojedini, izašao iz tople ruke stvoritelja svijeta. Pokušaj samo da se svojim razlogom, bar vrhom svoga mozga dotaknuti u istinu mene je stvoritelj svijeta stavio u ovu divnu hercegovačku kuću. On je mene htio, volio, želio. On mene poznaje. On me gleda sada u oči. I pita, da se još bojiš? Ne boj se, jer ja sam stoga. Evo, pokušajmo to tome trenutak doživiti. A sad je bilo tako dobro možda pogledati tko je kraj tebe lijevo, a tko desno, da možda se ne bojiš ti, ti ljudi pokraj sebe. Tko kraj tebe sjedi? Znaš kako se oni zovu? Pokušaj se obogatiti jednim imenom koje možda nisi poznavao. Strašno važno, to je kao da izlaziš iz svoje kuće i susje, susrećeš prekrasne ljude. Ima još neko kraj tebe ko te ljubi, ko je na tvojoj strani. To ti što si bio branitelj. A onda pokušajte pogledati lijevo pa desno. Ako onaj lijevo ili desno, ako ti se nasmiješi kad ga pogledaš, onda mu reci lijepo je što postojiš. Kako vidite, već smo oživjeli. Zamislite kolika ljepota sam u tom kad ti netko kaže lijepo je što postaviš. I to sam naučio od kardinala Ratzingera koji je postao papa Benedikt XVI. On je rekao, reći drugom je lijepo što postoji, znači ljubiti ga, cijeniti ga, poštivati. A sada pogledajte još jednom lijevu i desna. Ako taj kraj vas ne, ne smije, nego je strašno ozbiljan, onda mu samo reci, nemoj se truditi, svejedno te poštujem. Ne trebaš se truditi, svejedno te poštujem. I na kraju samo čujmo glas stvoritelja koji ti isto kaže, ne moraš se truditi, ali ja sam uvijek na tvoje strani. Ja te ljubim. Dragocijen si u mojim očima, ja sam te imenom zazvao. Pokušaj čuti još tu istinu naših života. i pokušaj odgovoriti na to što te on stvorio upravo sa ovom pjesmom koju ste malo prije čuli. O Bože, zar si pozvao mene? To je usne moje rekoše ime. Iću zdrav. Hoću biti zdrav. Hoću biti ponosan na ono što sam pretrpio ponosan. Križ je moj ponos. Bolest je tu samo da me pita hoćeš li biti sad depresivan i podleći ili ćeš pobijediti tu bitku. Ja hoću biti zdrav. Evo hvala vam na ovim malim vježbama, htio sam samo to da osjetite kako je zapravo ozdravljenje post-traumatskog stresnog poremećaja dolazi iz vježbi. Izvolite sjesti, zaslužili ste pokušajmo sada zajednički spoznati jednu novu stvar koja će vam sigurno otvoriti vrata prema potpunom iscjeljenju vaših problema s jedne strane dobivenih u ratu a s druge strane dobivenih u životu jer posttraumatski stresni poremećaj nije nešto ratno ono se i u ratu događa a ono se događa svakom čovjeku kada stresovi nadiđu njegove mogućnosti i njegove misli. U jednom zatvoru zatvorski kapelan je upravo ušao u njihovu kapelicu gdje su svi zatvorenici bili posloženi. Među njima je bilo i onih najtežih razbojnika, ali i onih političkih zatvorenika. I on se užurbano pokušao uz stepenice kao ja upravo sada k vama uspjeti na propovedaonicu. I kad je došao upravo do zadnje gornje stepenice, oskliznuo se i pao skroz, potrljao trljao se dolje. A ono čuje urne bez svih zatvorenika kako zluratot mu se smiju i e, ismijavaju ga i rugaju mu se kako je pao. On se malo ozlijedio, ostane u tišini, sav je pocrvenio i pomisli što će. Onda se brže digne, sada trčeći gotovo se uspre u stepenice na propovedalnicu i onda stane i kaže, dragi moji prijatelji, znate što sam vam htio dokazati? Htio sam vam samo reći ovim događajem. Kada čovjek padne, on može ustati i oživjeti. Prijatelji, svaka noć ima svoje jutro i zoru. Svaka gripa ima svoje ozdravljenje. Svaka bolest ima svoje ozdravljenje. Mi ne poznamo često puteve na kojima se to događa, ali svaka ima. Čovjek nije samo somatska razina, tjelesna i psihička i nije samo prema tome psihosomatsko biće, ne, jer tako je, takve su i životinje. Čovjek je prvenstveno pneumatsko, kaže se to, duhovno biće. On ima duhovnu dušu i zato se čovjek iziže iznad svih životinja i biljaka. Makar životinje imaju savršene psihe, one ne govore, one ne misle, one ne stvaraju, one ne odlučuju, one nisu svjesne sebe one nemaju škola i fakulteta one ne grade ništa prema tome čovjek je kao čovjek sposoban vrhunski sposoban samo iz toga što ima duhovnu dušu a upravo tu duhovnu dušu vidite još nijedna danas nije proučavala mi u teologiji i u vjeri pretpostavljamo psihijatri i psiholozi često puta misle da je to ono što je psiha, a to nije istina. Liječnici tek govore negdje o placebo efektu, pa sad i nocebo efektu, da znači kada vjeruješ lijeku i vrstom liječniku, tada u 60% slučajeva možeš ozdraviti. Ali oni ne mogu u medicini protumačiti, a šta je to placebo efekt? Filozofija je pokušala protumačiti što to znači biti čovjek, po čemu je čovjek čovjek? Šta je to u tebi da si sposoban misliti, odlučivati, da možeš biti dobar, da se možeš predati depresiji ili da kažeš ne, ja ću biti zdrav. Što je to u tebi da ti znaš govoriti? I recite mi, što je to kada ti nevidljive misli predaš drugima? Kako je moguće, na primjer, gledajte, da ja sada vama ovdje govorim i vi nitko ne vidite ni jednu riječ koju ja kažem a svi reagirate. Na temelju čega? Misao se ne može vidjeti. A vi reagirate na misao. Ljubav majke još niko nije vidio. I ljubav tvoje majke je i ovdje. Nije samo negdje drugdje i kod kuće. Nju ne vidiš, a od nje živiš.